čeka u budućnosti. Dakle, prije svega, bit će na 18 biračkih mjesta u Hrvatskoj, će biti ponavljanje izbora. I to će biti sljedeće nedjelje, 23.5.2021. osim, i to je zbog nekih nepravilnosti koje su se utvrdili na biračkom mjestu, zbog viška listića, jedno, dva listića je bilo više nego što je bilo birača koji su pristupili izborima, to su obično neke administrativne greške, ali birački odbor mora u takvom slučaju ponavljati izbore i to će biti dakle sljedeće nedjelje. Jedni izbori će se ponoviti za vijeće, općinsko vijeće u Kneževim Vinogradima, zato što je došlo do tehničke greške u sastavu sadržaja listića, pa je moglo zbuniti birače prilikom glasanja i onda se tamo glasovi nisu niti prebrojavali, nego će se ti izbori za općinsko vijeće ponoviti sa danom kada je drugi krug izbora za načelnike, gradonačelnike i župane. Vi znate da je u nekoliko županija, više općina i gradova su rezultati za gradonačelnike, načelnike i župane završeno u prvom krugu. Ono gdje će biti izbori u drugom krugu je u 14 županija i gradu Zagrebu, u 55 gradova i 87 općina. Tu idemo u drugi krug i tu će biti, dakle, zajedno sa ovim izborima neželjivim. Uglavnom su izbori na svih 6.500 biračkih mjesta prošli u redu, bilo je nekih manjih incidenata koji su vjerojatno uzrokovani time da su lokalni izbori uglavnom više nabijeni po strašću nego što je to u državnim izborima, ali ništa od onoga što bi odudaralo ili da bi bilo u većem broju ili po sadržaju ili u većem broju nego što je bilo do sada, tako da možemo biti zadovoljni da su izbori prošli. 22. svibanj u ponoć, dok kad se moraju ta privremena izvješća dostaviti. A konačna izvješća svih sudionika koji će biti u drugom krugu će morati se dostaviti do 29. lipnja 2021.